Možete li nam pojasniti odnos supružnika u toku posta? Već smo dva, tri puta ponavljali i evo opet koristim priliku. Allah vam dao svako dobro. Volio bi da, da, da se potrudite da poslušate ako ništa, a vjerujem da ćete čuti nešto i korisno da poslušate cijele emisije, ali ako ništa zadnji dio emisije poslušajte pitanje i odgovore, naći ćete odgovore na mnoga pitanja. Odnos supružnika rekli smo da nima nikakve smetnje, S odnos, a nismo na poslanika da je on znao u toku posta poljubiti neki od svojih supruga, nema smetnje da dođe znači, do kontakta između muškarca i ženi dodirom poljubcem, ali ne smije da dođe do intimnog kontakta, kontakta i ne smije da dođe do ejakuliranja sjemena. Ako bi došlo do ejakuliranja sjemena, onda je post pokvaren. Ako bi došlo do intimnog kontakta, onda je Belaj mnogo teži. Znači, Boži poslanik, kada mu je čovjek došao i spomenuo da je spolno sa svojom suprugom, kazao je, prvo ga je pitao da iskupi se tako što će osloboditi roba. Kad je rekao da nema roba, onda mu je rekao da posti 60 dana uzastopno. Pa ako ne može ni to zbog bolesti, tek tada dolazi treći znači, metod, a to je da se iskupi što će na, je, nahraniti 60 siromaha. Ali ako čovjek može postiti zdravije za jedan dan koji u Ramazanu pokvari polnim kontaktom, čovjek mora da naposti 60 dana i to kontinuirano. Dva mjeseca da posti bez prijekida. Tako da čovjek treba da se pazi ako već dolazi u te neke kontakte sa svojom suprugom, da se pazi znači da imaju granice, da ne daj Bože ne dođe do ejakuliranja semena. Ako bi došlo post bi bio pokvaren, ali nije obaveza da napašta ovih 60 dana, ali ako bi došlo do intimnog kontakta u toku dana Ramazana i time pokvaren post, onda znači je veliki problem.